Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu repliku. Moj današnji gost je Andrija Mikulić, predsjednik Gradske skupštine Grada Zagreba. Gospodine Mikulić, dobar vam dan i dobrodošli na Mrežu TV. Dobar dan vama, hvala lijepo i pozdrav svim gledateljima. Evo, ne možemo da se nekako ne dotaknemo rezultata izbora, traju još pregovori. Pa evo, kako komentirate rezultate prijevremenih parlamentarnih izbora? Pa evo, po rezultatima vidite da smo ostvarili najveći broj mandata, dakle pobjednici smo ovih parlamentarnih izbora. Ja moram iskazati zadovoljstvo pobjedom u sve četiri izborne jedinice Grada Zagreba, dali smo 23 mandata. Vi znate da mi imamo 59, odnosno 61 mandat, prema tome gotovo 40% mandata, 45% mandata smo dali u četiri izborne jedinice Grada Zagreba. To govori samo o tome da je Gradska organizacija Hrvatske demokratske zajednice nakon dugo godina potpuno konsolidirana, da je predana radu, da smo se vratili ne samo članstvu, nego i običnom čovjeku i to su ljudi jednostavno honorirali. Naravno, sa novim vodstvom Hrvatske demokratske zajednice na čelu s novim predsjednikom gospodinom Andrejom Plenkovićem, htio bi istaći da u prvoj izbornoj jedinici smo dobili 5 mandata. Znate da je po prvi puta nositelj liste bio predsjednik Hrvatske demokratske zajednice u prvoj izbornoj jedinici, što do sada nije bio običaj. A što se tiče pregovora, pregovori idu svojim tijekom. Kroz nekoliko dana definitivno ćemo sve znati. Razumijet ćete da ja sad o nekim detaljima ne mogu govoriti, ali idemo ka jednom jedinom cilju, to je da imamo čvrstu, stabilnu vladu koja može trajati ne samo 4 godine, nego 2 mandata ili 8 godina. Jeste uopće očekivali ovakav rezultat? Pa gledajte, ja volim uvijek reći da što se tiče rezultata, možda su ljudi koji izvana gledaju prema Hrvatskoj demokratskoj zajednici iznenađeni. Mi nismo. Jer kad nekoliko godina dan, noć radite na terenu, kad ste među ljudima, među običnim ljudima, dakle, idete svaki put do običnog čovjeka, s njim se rukujete, pitate ga za njegov problem i onda ste još uz to vjerodostojni, jer sve ono što obećate ste i izvršili, onda takav rezultat jedino možete i očekivati. Evo, vratimo se mi na naše gradske teme. Iza nas je 45. sjednica Gradske skupštine. Nije bila baš pretjerano zanimljiva, nisu donesene nikakve važne točke za građane Grada Zagreba. Pogotovo evo kada se sa dnevnog reda nekako maknula točka o autotaksi prijevozu koji su brojni građani i sami autoprijevoznici željno očekivali. Pa evo zašto je ta točka skinuta sa dnevnog reda? Pa prije svega meni je žao što nismo tu točku apsolvirali na način da donesemo određene odluke, odnosno određene zaključke vezano za autotaksi prijevoz. Ali to je iz jednog razloga što je točka došla nedovoljno pripremljena na skupštinu. Znači oni koji su je trebali pripremiti nisu je dovoljno dobro kvalitetno pripremili i onda se desilo da imate niz amandmana. Naš prijedlog i naši amandmani su išli u cilju izrade kriterija. Transparentnosti kako donijeti odluku i kako i kome dati koncesiju. Vi znate da je ostalo 173 slobodne koncesije, raspisat će se natječaj i sad može se teoretski javiti 3, 4, 5 ili 10 puta više zainteresiranih. Koji su to kriteriji i kako ćemo odabrati 173? Dakle, mi smo inzistirali da to budu kriteriji svakako da prednost imaju hrvatski branitelji, da su to oni koji apliciraju na natječaj, da su to ljudi koji nisu s nijedne osnove dužni prema državi ili gradu, da su to auti do određenih godina starosti, znači eko auti i tako dalje. Da sad ne idemo u sve detalje. I to vrlo detaljno radimo sa predstavnicima gradskog ureda i vjerujem da ćemo za sljedeću sjednicu uspjeti pripremiti izradu tih kriterija koji moraju biti transparentni da bi se točno znalo kakav je postupak, odnosno koji su uvjeti za dodjelu koncesije. Kako je vaše mišljenje o davanju nekakvih popusta na vožnje? Mogu li slobodno kreirati sami vozači cijenu? Eto, to je nekako ukinuto. Gledajte, uvijek mislim da struka o svemu treba reći ono što misli. Pa tako bi to samo paralelno prenio. Ajmo neka autotaksi prijevoznici sami sjednu i o tome kažu što misli. Dakle, ako smo se dogovorili, odnosno oni, ako su se dogovorili da je to jedan konsenzus oko nekog minimuma, onda ja ovog trena ne vidim razloga da bi se išlo smanjivati cijenu. I onda imate pitanje ko smanjuje, kako smanjuje, da li je to uvijek isto. Onako kad odredite kriterije, pravila igre, onda nemate dileme. Onda se uvijek krećete između točke A i točke B i to je vrlo jednostavno. Znate koliko je star, znate koliko je po kilometru, a oni prije nego se te cijene dogovore i formiraju, neka se međusobno dogovore što je najbolje i za one koji koriste uslugu, a i za njih koji pružaju. Evo, kad već pričamo o autotaksi prijevozu, ne možemo ne zamijetiti da se u zadnjih dana događaju nekakvi i sukobi u Gradu Zagrebu.
pale se automobili, presreću se vozači. Pa gledajte, meni je jako žao što do takve stvari dolazi. I to sigurno nije dobro, ali kažu ljudi u svakom žitu ima kukolja. Prema tome, možda na osnovu pojedinačnih slučajeva ne treba suditi o cijelim grupacijama. Ja sam vam uvijek za to da se sjedne i razgovara. Ja sam kao čovjek uključiv i uvijek želim čuti drugu stranu. I predlažem, pa svi ratovi su završili za stolom. Bez obzira na žrtve koje su bile, nažalost, u bilo kojem ratu. Prema tome, ja predlažem odmah da gospoda zajedno sjednu, da pričaju, razgovaraju dan, dva, tri, mjesec dana, ali jednom kad donesu određene odluke i zaključke, kad si daju ruke, da se onda to poštuje. Da ne bi bilo ovakvih nemilih scena. Može li se evo već na sljedećoj sjednici očekivati evo takav nekakav prijedlog da se taksisti sa područja grada Zagreba nekako ih se pozove da se sjedni, da se nekako riješi ta stvar? Pa gledajte, ono što ću ja sigurno napraviti, hvala vam na tom pitanju. Vi znate da kad sam postao predsjednik Skupštine grada Zagreba, sam otvorio institucionalnu suradnju sa Obrtničkom komorom. Dakle, autotaksi prijevoz spada u komorski sustav Obrtničke komore i ja ću zasigurno kroz nekoliko dana, ovisno kad i gospoda iz komore imaju termin, ja ću svoje termine osloboditi ili ovo prioritet da o tome razgovaramo, da se sjednemo kod mene u Skupštini. Ja želim biti korektiv, kao što sam to i davno rekao prije nekoliko mjeseci, dakle, da probamo pomiriti sve zainteresirane strane i da jednostavno zajednički nastupimo na tom našem zagrebačkom tržištu, ali zaista u interesu svih. I oni koji pružaju uslugu i oni koji je primaju, koji je traže. Još jedna točka na kojoj se raspravljamo na zadnjoj sjednici Gradske skupštine, ono što je nama novinarima recimo bila najzanimljivija i građanima, je bilo prodaja, najam poslovnih prostora u centru grada Zagreba. Povela se ta nekakva vječita bitka, treba li grad Zagreb upravljati sa svojom imovinom, zadržati ju ili ju prodati? Je, upravo ste. Jedna od zanimljivijih točaka je bila i ta. Dakle, ja uvijek tvrdim da grad Zagreb mora se ponašati u maniri dobrog gospodara. Vi ovog trena imate ljude koji su unajmljenim, išli su, znači, iznajmiti gradske prostore, za to plaćaju komunalnu naknadu, druge naknade, i imate ljude koji su u tim prostorima zainteresirani su da bi otkupili te prostore. Ako vidimo da imate niz prostora gradskih koji su zatvoreni, onda je bolje te prostore otvoriti, prodat i imate sebi punite proračun, a imate zadovoljnu drugu stranu koja je te prostore htjela otkupiti, odnosno kupiti. To moramo raditi na način da napravimo zaista transparentan sustav. Da prvo napravimo jedan katalog, popis, inventar gradskih prostora za koji se govori da postoji, ali ga nikad niko nije još vidio. Znači, prvo moramo napraviti popis prostora, onda ih klasificirati i onda zaista krenuti u natječaj i prodaja po tržišnoj cijeni. Čak ne bi bježao od toga da se ide na model da se licitira. Pa onome kome taj prostor vrijedi, on će ga kupiti, izdvojit će određena sredstva za njega. Možda vama vrijedi jedan prostor više nego meni. One priče, prostori gradski za jednu kunu, ma pustimo to. To su vrlo nerealne priče. Vidite da masa prostora gradskih zjapi praznih. Prema tome, to nije dobar model. Zašto grad prostore ne bi neke prodao ako ima zainteresiranih da ih se otkupi? Pa u konačnici imat ćemo dvostruku korist. Imat ćete punjenje proračuna, a s druge strane ćete imati one koji su ih otkupili, koji će o njima sigurno brinuti kvalitetnije nego kad nisu njihovi. Prema tome, dvostruka korist. A što se tiče, čuli smo one priče, vjerojatno ste i vi to čuli, oko komunalne naknade. Bez obzira da li ste u iznajmljenom prostoru ili je to vaš prostor, uvijek morate platiti komunalnu naknadu. Pa to su neke zakonske obveze koje jednostavno bez obzira na vlasništvo morate platiti. Evo, sad smo spomenuli prodaju, ali to nekako je više kratkoročno rješenje. Proda se, ali ako se unajmljuje prostor i daje se u najam godinama i godinama, to je ipak grad nekakav stabilan prihod, pogotovo ako je riječ o prostoru u centru grada Zagreba. Pa jednim dijelom ste u pravu, ali sada se ja pitam, da li ćete vi za 10 godina, ajmo vidjeti cijene najma, pa ćemo pomnožiti broj mjeseci puta godine, ja vam garantiram da je to faktor možda 20-30, iznosa koji ćete vi dobiti, umjesto da odjedan put jednokratno ili možda u dvije rate ili tri dobijete ta sredstva. Jer ako ste sposoban i ako ste zaista dobar gospodar, onda ćete vi ta sredstva koja ste dobili puno više puta okrenuti nego što će vam donijeti taj najam. 44. sjednicu Gradske skupštine obilježio je demonstrativan odlazak HNS-ovih i SDP-ovih gradskih zastupnika koji su, eto, rekli da je cijela sjednica Gradske skupštine
predizborni skup Milana Bandića. Kako to komentirate? Ha, gledajte, dakle, ja sam to rekao nekoliko puta. Ne možemo u skupštini se igrati na način date mi čokoladu ili ne date, pa ovisno o tome se ja ljutim. Dakle, prvo to su gradski zastupnici, govorimo o drugom parlamentu Republike Hrvatske. Za gradski zastupnici imaju naknadu. Da li je moralno da oni od sjednica skupštine rade cirkus? Da li je moralno da oni rade teatar u kojem žele da neko drugi glumi? Pa naravno da nije. Prema tome, ja sam ih pozvao i vidjeli ste da na 45. sjednici su bili i aktivno sudjelovali. Pa nije moralno, i to trebaju naši gledatelji znati, paušalo 1300 kuna se dobije po sjednici. Pa zar je moralno da dođete, prijavite se na početak sjednice i onda u 43. minuti te sjednice napustite sjednicu. Ali niste se odrekli paušalo 1300 kuna. Dakle, to nije korektno prema ljudima, niti moralno, prema ljudima koji su vas birali. Odnosno prema Zagrepčankama i Zagrepčanima koji pune gradski proračun. To nemamo zaboraviti. Dakle, oni su tražili neke stvari koje jednostavno nisu prošle, ali oni se moraju naviknuti. Vjerojatno su se počeli navikavati obzirom na gubitak ovih parlamentarnih izbora izvanrednih, pa onda onih prije, redovitih. A treća točka na kojoj će se morati naviknuti da ne može biti sve kako oni hoće, to je gubitak na lokalnim izborima za grad Zagreb u svibnju 2017. godine. Dakle, oni moraju shvatiti što je realitet. Kako to da nisu napuštali sjednicu dok su oni imali većinu u skupštini? A vidjeli ste kako su je vodili. Od njihovog potpredsjednika koji je danas, ili potpredsjednik skupštine kod nas u gradu Zagrebu, vidjeli ste što su napravili sa holdingom, što su napravili od gradskih projekata itd. Dakle, napravili su jedno veliko ništa. Prema tome, ja da sam na njihovom mjestu, ja bi mudro sjedio na sjednici, aktivno sudjelovao i ne bi bio hrabar, a nada se bi bio moralan za razliku od njih i ne bi radio teatar, odnosno cirkus od gradske skupštine. Jer gradska skupština je mjesto i naša vijećnica u gradskoj skupštini gdje sjede zastupnici, gdje se razgovara i razvija razgovor o svakoj temi. To je mjesto gdje se to radi, a ne pred televizijskim kamerama ili negdje na ulici. Dakle, to je mjesto. Pobunili su se gradski zastupnici SDP i HNS-a protiv besplatne odluke o besplatnim udžbenicima za Rome, za djecu iz Petrinje. Nekako su, eto, rekli su da ta cijela sjednica je jednostavno nekakva predizborna sjednica Milana Bandića i napustili su sjednicu i odlučili su da eto neće sudjelovati u tome, nego da jedno sudjeluje samo HDZ kao partner. Pa da, ali dakle oni da su gledali, a vjerojatno su gledali kasnije, samo im onda bilo krivo, snimku naše sjednice, onda bi vidjeli da mi te točke neke nismo podržali. Dakle, što se tiče djece branitelja u Petrinji, apsolutno da. Ali tamo vam je u cijeloj točci su vam bila sva djeca iz Petrinje. Pa ako je točka za djecu branitelja iz Petrinje, onda je točka za njih. Onda se ne može unutra staviti unutra sva djeca. Što se tiče knjiga za Rome koje su besplatne, vi ste vidjeli da oni koji su to inicirali, na parlamentarnim izvanrednim izborima nisu počeli rezultat. Oni su se probali na konto socijale nečije slabosti izdići sa brojem mandata, no međutim ljudi to nisu honorirali jer su vidjeli da je to čista predizborna priča. Na toj sjednici smo mi bili protiv nekih od tih prijedloga. Vidite, da su tada oni koji su napustili sjednicu i koji su radili cirkus od gradske vijećnice, a ja sam i tada rekao i kažem i ovdje kod vas u emisiji, to im više sigurno dozvoliti neću i to nisu radili na 45. sjednici, da su ostali, onda bi mi imali možda dovoljno ruku da ti prijedlozi ne prođu, da su htjeli podržati prijedlog, odnosno ne podržati kao što ga nismo podržali mi. Pa sad evo nek naši gledatelji, neki bude na razmišljanje da možda oni nisu bili u dogovoru s nekim pa su morali napustiti sjednicu. To je ona tiha koalicija. Pa ja ne znam šta je to, ali kada gledate neke stvari koje su oni radili ranije, onda vidite da su oni sa određenim ljudima u gradskoj skupštini bili u takozvanoj, što vi kažete, tihoj koaliciji. Ali to je njima na dušu. Evo, možemo se dotaknuti vječitog pitanja u gradu Zagrebu, to je gospodarenje otpadom. Evo, prije nekoliko dana Upravni sud poništio okolišnu dozvolu za odlagalište otpada Jakuševac. Kako će se evo reflektirati to na Zagrepčane? Jedan od gorućih problema grada Zagreba, ja sam imao priliku i hvala vam na tome i u jednoj od emisija kod vas ovdje o tome govoriti kad sam gostovao. Dakle, jedan od gorućih problema je otpad grada Zagreba.
Mi danas nemamo riješen status Jakuševca obzirom na ovo što se desilo na sudu koji je poništio okolišnu dozvolu. Mi ćemo izaći sa prijedlogom oko rješenja otpada u gradu Zagrebu, a ovo što ste me pitali, evo danas, sada i kad sam se vozio ovdje do vas, do vašeg studija, onda na niz mjesta koje su predviđeni, gdje su kontejneri za otpad koji biste trebali odvoziti, kraj niz kontejnera imate još dodatnog otpada. Dakle, neko se sjetio da kaže nećemo voziti tri puta nego dva puta, kako bi mogao prikazati da je sposoban i da ima veću dobit u trgovačkom društvu, odnosno u podružnici. Ja mislim da to nije dobar put, jer generalno ideja holdinga je ideja ne da holding prikazuje dobit, nego da pruža što bolju kvalitetnu uslugu onima koji plaćaju naknadu za to. Prema tome, ja bih bio zadovoljan kad bi oni apsolutno poslovali s nulom. Ne u minusu, ali sa nulom. Što se tiče ovih odvoza, tko je taj ko može u holdingu, u podružnici, ako baš hoćete od gradskih zastupnika reći treba tri ili dva puta voziti? Pa spustimo to na vijeća četvrti, na mjesne odbore, pa neka oni kažu koliko puta iz njihovog mjesnog odbora ili kvarta treba odvesti otpad. Dakle, to je jedino meritorno. Prema tome, decentralizirajmo malo nešto, pitajmo one koji zaista generiraju i proizvode taj otpad. Kod mene u ulici kad dođete i kad razgovarate sa mojim susjedima, što ja činim svakodnevno u kvartu, ne samo kod sebe, možda kod sebe i ponajmanje, obzirom da je grad Zagreb vrlo velik, ali kad razgovaram s tim mojim susjedima i popijem tu kavu susjedsku, onda s njima kad pričam, pitam ih što misle o asfaltu, o infrastrukturi, o odvozu otpada. I onda vam je otprilike rečenica što se tiče infrastrukture, jednu ulicu tri puta skidate asfalt da bi u tri navrata doveli komunalnu infrastrukturu, plin, vodu ili ne znam što je već tamo. A drugo je, ovaj broj odvoza dva je puno premalo za ono, ne samo što plaćamo, nego sad je već u pitanje dovedeno da li vi živite pod onim uvjetima, pa ako baš hoćete, zdravstvenim, higijenskim, pod kojima bi zaista trebali u jednoj metropoli živjeti. Ovog trena to sigurno nije tako. Evo, gradonačelnik je najavio uvođenje reda u zagrebački otpad, pa predlažem da pogledamo prilog. Još je puno posla u glavnom gradu oko smeća. Već niz godina Zagrepčani čekaju naplatu kakva bi jedina bila pravedna, onu po volumenu, odnosno da plaćaju onoliko koliko smeća ih proizvedu. Još će se morati strpjeti. Gradonačelnik Zagreba smatra da je na dobrom putu jer je krajem prošle godine uveden novi sustav naplate odvoza, a početkom kolovoza u gotovo cijelom gradu smanjen broj odvoza s 3 na 2 puta tjedno. Faza prilagodbe ili adaptacije na taj novi način odvoza je sad kulminira. Kulminira zato što su pojedini kontejneri u gradu toliko pretrpani da građani nemaju gdje baciti vrećicu sa smećem, no Bandić opetovano poziva, odvajite otpad. To je zajednički cilj, nema nikakvog centra za gospodarenje otpadom, ni plana za gospodarenje otpadom, ni strategije gospodarenja otpadom, ni za razdvajanja, recikliranja otpada. I pozivam sugrađani da što više recikliraju, što više odvajaju, onda će u konačnici ćemo platiti manju cijenu. To je suština cijele filozofije. A iz gradskog komunalnog poduzeća Čistoće još uvijek nemaju podatke koliko od novog načina odvoza Zagrepčani recikliraju. Navode da bi se količina otpada znatno smanjila kad bi se povećalo odvajanje papira koji čini između 25 i 30% udjela u strukturi miješanog komunalnog otpada. Šefica Čistoće prije samo tjedan dana rekla je da je za procjene prerano, no zato je zagrebački gradonačelnik uvjeren da su stanovnici glavnog grada ekološki osvješteni. Odvaja se sve više otpada i ne treba voziti tri puta otpad. Nekuću, dovoljno je dva. Zagreb je među posljednjim gradovima Europe po reciklaži, a novi način odvoza i naplate trebao bi utjecati na ekološku svijest građana. Još im se samo treba prilagoditi i prateća infrastruktura, a to je veličina spremnika koju građani još uvijek ne mogu birati. Evo, mogli smo čuti i veličina spremnika je također problem. Je, pa evo ako mi dozvolite, nisam znao koji će biti prilog, ali mi je drago da prilog potvrđuje ono što sam ja rekao na putu, što sam vidio do vašeg studija. Interesantno je, kaže gradonačelnik, pa mi smo na jednom putu, to je proces. Pa nemaju Zagrepčani vremena za taj put i proces. Pa oni godinama plaćaju najskuplju uslugu, a ne vraća im se adekvatno kako bi trebalo. Šefica, kao što ste vi naveli, podružnice Čistoća, kaže prerano je za analize. Kako to misli prerano? Ona je već vjerojatno jedno deseta u nizu šefova podružnica Čistoće od holdingove.
Pa ili znate raditi posao ili ne znate. Pa kako možete ići u smanjenje broja odvoza otpada kad nemate informaciju da li je to dostatno ili nije? Ako je prerano sad dati neki odgovor. Ali, pa zar nije bilo prerano nabaviti neke kante za odvoz otpada? Pa sjetite se onih intervjua što su išli prema građanima, koliko litara trebate. Znate što je najpoštenije? Ono što je zakonsko rješenje, a to je da se odvozi temeljem volumena ili mase. Godinama sam upozoravao, sigurno 3 godine u Gradskoj skupštini, da Grad Zagreb i ta podružnica radi protuzakonito. E onda su od 1.10. ono što je trebalo uvesti, malo kasnije oni to uveli, pa čak i određene inspekcijske službe su imale postupanja u podružnici Zagrebačkog holdinga po tom pitanju. Jel? Što se napravilo? I to će biti jedno od pitanja na aktualnom satu. Što se od tada napravilo? Koji je to pomak? Pa, interesantno je da nije prerano uzet novac od usluge koju naplaćujete, a ne pružate. Ja vam kažem da to nije u skladu sa zakonom. Da nešto naplaćujete, a to što naplaćujete nije u skladu s onom količinom i kvalitetom koju vi trebate pružati uslugu. Dakle, to je, evo ovdje otvoreno kažem, to je potpuno protuzakonito. Ne možete naplatiti nešto za što niste pružili uslugu. Hoćete li aktualizirati to, evo, na sljedećoj sjednici? Apsolutno, ja sam to već bio jedanput ili 2 puta pitao, ponovo ću to pitati. Ako ne ja, netko od mojih kolega iz našeg kluba, pozivam i sve zastupnike, gotovo 51 nas je, da to pitaju o čemu se radi. Pa zastupnici stanuju na području Grada Zagreba, kao i vi i ja. Prema tome njih to mora smetati. Ne mogu stalno glave gurat ko nojevi u pjesak. Gore ste, sjedite u skupštini, dobili ste mandate, imate nečije povjerenje, dobivate naknadu za to, izvolite se boriti za interese Zagrepčanki i Zagrepčana. Ne možemo ići diljem grada i više smeća, odnosno otpada kraj kontejnera, nego u samom kontejneru. Sad vam to mogu povezati sa temom reciklažnih dvorišta kojih nema dostatan broj u Gradu Zagrebu, zelenih otoka koji nema dostatan broj u Gradu Zagrebu. Ne možemo samo govoriti da smo metropola i da živimo u evropskoj metropoli kad nam to odgovara radi reklame. Ne. Nažalost, još imamo stvari koje moramo jako, jako puno promijeniti i na kojima moramo jako, jako puno raditi. Evo, na samom smo kraju emisije, da tako bi se još jedna tema, a to je prosvjed na Savici. Brojni građani i stanovnici tog zagrebačkog naselja rekli su ne gradnji crkvi, pa vaša, evo, recimo, stav. Pa evo, ja ću vam reći, ja i večeras idem na to područje, dakle, na molitvu, na područje Savice. Prije svega, ja moram reći da je tamo 18.500 kvadrata ta parcela velika, a za crkvu je predviđeno sa sadržajima 4.500 kvadrata. Ono što sam rekao i danas u priopćenju, to ću ponoviti, dakle, ja mislim da svi moramo biti uključivi. Što znači? Ne možemo, ne znači gradnja, izgradnja crkve da se park neće raditi. Ne. Jedno uključuje drugo. Sa predstavnicama gradskog ureda sam razgovarao, zamolio da nam pokažu karte, da vidimo te planove. Vi znate da je lokacijska dozvola izdana za crkvu. Ja osobno ne vidim ni jedan razlog da se crkva ne bi gradila. Ali isto tako pozivam i ljude koji su zainteresirani da bude i park tamo, da i oni također traže svoja prava. I ja ću ih također poduprijeti. Da u jednoj sinergiji na parceli od 18.500 kvadrata, gdje je 4.500 kvadrata predviđeno za izgradnju crkve, znači ostaje vam 75% parcele. To mi je negdje 13.000 kvadrata, gotovo 14. Da ostane na toj površini park. I to ću inzistirati u gradskom uredu i napravit ću sve da zajednički dođemo do jednog dobrog i kvalitetnog rješenja, jer ne možemo se postavljati da jedno isključuje drugo. To nas neće nigdje dovesti. Ja sam uvijek za uključivost, za razgovor, za dijalog. Ajmo svi sjesti za jedan stol i zaista obostrano jedno rješenje kvalitetno dogovoriti gdje će nam biti svima zajedno dobro. Nemamo zaboraviti i ja kao praktični vjernik znam, kao što to znaju i drugi, da je crkva mjesto vjere. Prema tome, nemojmo braniti nekome da ide u izgradnju crkve ako zaista je to po prostorno-planskoj dokumentaciji predviđeno. Ali s druge strane, nemojmo ni sputavati one koji trebaju i misle da tamo treba biti park. Jer u jednoj, kažem, sinergiji, u jednom zajedništvu, u jednoj uključivosti jednih i drugih, mi možemo doći do dobrog i kvalitetnog rješenja i ako Bog da za određeno vrijeme biti s jednom novom izgrađenom crkvom u jednom lijepom parku. Evo, gospodine Mikulić, s ovom Mišu smo završili emisiju. Hvala što ste bili moj gost. Hvala lijepo i vama. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za danas. Gledajte nas idući tjedan i ostanite uz program Mreže TV.